Početak ceremonijalnog nastupa Velika smjena straže od predsjednice Republike Hrvatske i vrhovne zapovjednice oružanih snaga Kolinde Grabar-Kitarović zatražit će zapovjednik počasno-zaštitne bojne brigadir Elvis Burčev. Gospođo predsjednice i vrhovna zapovjednice Hrvatske vojske Republike Hrvatske, molim vaše odobrenje za početak ceremonije Velika smjena straže počasno-zaštitne bojne povodom 28. obljetnice Dana neovisnosti Republike Hrvatske. Prijava podnosi brigadir Elvis Burčev. Imate odobrenje. Na zapovjed vrhovna zapovjednice. Gospođo nadzorničice, započnite ceremoniju. Na zapovjed gospodine brigadiru. Za izvođenje elemenata smjene straže.